Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Nakon gotovo 3 godine ponovno organizirano veliko druženje brdovečkih umirovljenika. Vrtićanci dječjeg vrtića Maslačak obilježili Martinje na njemački način. Nova domaća pobjeda Sutle Laduć. Blagdan Svetog Martina obilježen i u Jakovlju. Umirovljenici općine Brdovec imali su prvo masovno druženje nakon skoro 3 godina. Proslavili su vinogradarski praznik i sačuvali mošt. Iza nas su teška vremena, ali umirovljenici imaju snagu. Uzeli su zamah i to pokazali na Martinje. Imamo nakon skoro 3 godine prvo ovako masovnije druženje da proslavimo ovaj vinogradarski praznik, sačuvamo mošt, ne tako i tako da govori ugradi za vino. Imamo 155 prijatelja, gosti iz Slovenije, vraćamo njihov, naš posjet njima prije 2,5 godine koje smo imali u Dobovi, sad vraćamo recipročno njima, došli su sa autobusima i sa osobnim prijevozom, svi su oduševljeni sa ambijentom koji još nisu bili tu. Umirovljenici su sa svojim gostima iz Slovenije uživali u krštenju mošta i druženju kojeg nije bilo nekoliko godina. Jedva smo čekali da dođemo ovdje, jer kad tu kod vas je uvijek prijatno, lijepo, neka kažem ovako, dobri prijatelji za uvijek. Na papiru je i Hrvatska na putu za ulazak u Schengen. Međutim, ovi krajevi i prije i poslije uvijek će biti povezani. Uvijek ovako kaže mi naša lijepa slovenska pesem kaže da prijatelji ne poznaju granice. I to mi jako, kako bi kazao, častimo. I uvijek smo slijedili prijateljstvu preko granice vaši i naši, da smo bili zajednica. I uvijek neka tako tudi ostane. Ne treba ni papiri da otvorimo granicu, mi smo već dugo evo, dio jednog krasnog prostora Europske unije, sad će biti i bez granica, jasno i monetarna unija, ali ja bih rekao u srcima i među ljudima je u stvari od uvijek bilo prijateljstvo, mi to već njegujemo dugo, dugo godine, ja bih rekao desetljeća, a ovo će biti sad i formalno, u stvari smo zajedno. Ovaj puta im nećemo računati u eurima, nego još uvijek u kunama, malo se šalim, ali evo, želim im svima dobrodošlicu. To prijateljstvo Slovenaca i Hrvata stvarno seže, ja bih rekao, od uvijek, pogotovo evo u Drenju, ključu gdje su nekakvi brakovi već miješani, ali i sva ova prijateljstva sa Slovencima vjerujem da će biti u budućnosti još i bolja. Mnogi gradonačelnici, a kamoli načelnici, bili bi zavidni na ovakvoj proslavi Dana Svetog Martina u Drenju Brdovečkom u općini Brdovec. Raspoloženje je bilo odlično. Imamo sreću u stvari što imamo ovakav prekrasan prostor i što imamo puno dobrih umirovljenika, dobre volje. Evo i na ovaj, ja bih rekao, najveći zagorski praznik Martinje, mi smo se okupili ovdje sa našim prijateljima iz Slovenije, to je tradicionalno jedno druženje. Vidjet ćete poslije kad se puste ove pomoćne batine, treće noge ostave za stolom i plešu, ovi koji imaju najviše batina, ti najbolje plešu. Da ga budu časni pajdaši bili, drago Martinu zahvalili. Što si uzvratio ovom rastrenom kapljicom sa skrute žaka berača od romara. Vinogradarski je ovo kraj, osobito sjeverni dio općine Brdovec. Bogat je vijencem vinorodnih brežuljaka okrenutih suncu, pa vas ondje čekaju i vina izraženog mirisa i punog okusa. Nije li to najbolji razlog za proslavu Blagdana Martinja upravo u Brdovcu? Proslava Martinja u našim krajevima povezana je najčešće s hranom, vinom, veseljem i krštenjem mošta. No Martinje u mnogim srednjoeuropskim zemljama, poput Njemačke, veže se uz pjesmu, svijeće i dječje procesije. Upravo takvu proslavu Martinja upriličila su djece dječjeg vrtića Maslačak u Zaprešiću. Grupa vrtićanaca iz dječjeg vrtića Maslačak, koja uči njemački, obilježila je Blagdan Martinja, odnosno Martinsfest. Okupili su se sa svojim lampašima te prošetali u povorci po novim dvorima, pjevajući martinske pjesme, sukladno tradiciji sa njemačkog govornog područja. Ako je danas obilježavamo St. Martin's Tag,
Pokušavamo djeci, pošto se naša skupina u programu ranog učenja njemačkog jezika, pokušavamo djeci približiti običaje njemačkog kraja, pa tako i danas ovaj dan smo obilježili za njih. Djeca su zajedno sa roditeljima izradili laternice s kojima ćemo sada prošetati po našim lijepim novim dvorima i tako približiti roditeljima i djeci običaj koji se zapravo obilježavaju u Njemačkoj. Ovako obilježavanje također i popularizira učenje njemačkog jezika već od vrtićke dobi, a predstavlja naravno i posebno iskustvo za djecu, ali i za roditelje. Pa ovako, naša skupina ima 22 djece od 3 do 6 godina, pa mislim da je malo veća popularnost za njemački jezik, a nadamo se da ovom manifestacijom da ćemo ih još neke privući, da se nama priključe, pridruže i nauče nove običaje. Ovo je zaista fantastično, pogotovo naše tete koje su se doista potrudile da obično možda nekima onako martinje osim za popit, pojest i slično, služi za ovako neku tradiciju i to na njemački način. Pa ajmo vidjeti, jer meni je isto ova prva godina, malo sam iznenađena, čak i odazivom nisam očekivala da će baš toliko ljudi doći na martinje i to dječje u Zaprešiću. A djecu je na kraju puta dočekalo jedno veliko iznenađenje. Pa ovako, na kraju našeg umcuga čekao nas je Sveti Martin sa svojim konjem i naravno sa poklončićima za djecu. I bit je dijeljenje. Dijeljenje i pomaganje međusobno i prijateljstvo. Tako je ovogodišnji Martinstag, kao i Martinsumzug, sigurno ostao u lijepome sjećanju svim koji su sudjelovali. U Ladučju je odigrano pretposljednje kolo četvrte Hrvatske nogometne lige središte B, u kojoj je domaća NK Sutla Laduć vladala 2-0 TŠK 1932. iz Topolovca. Ovom pobjedom domaćin je izbjegao mogućnost da prezimi na posljednjem mjestu tablice. Teška je borbena utakmica igrala se u Ladučju, gdje je domaći trener Davor Orsak tražio pobjedu koja bi izvukla momčad iz opasnosti da prezimi na posljednjem mjestu tablice. Stoga je prvo poluvrijeme bilo dosta nepovezano u igri, pritisak nužne pobjede na domaće igrače se itekako osjetio. Rekli smo da će biti teška utakmica, još su igrali 2-3 dečka koje ja nisam vidio njihove prvi put. Bilo je prvo poluvrijeme čvrsto, ozbiljno, ali ako se dobro sjećam, vi ste gledali gore možda bolje, oni nisu ni jednu šansu stvorili, doslovno niti jednu. Mi smo bili u grču i da smo riješili u 15 minuta prvih utakmicu možda bilo lakše, ali ovako je slatko. Plan koji je zacrtao domaći strateg Davor Orsak je ostvaren. Na domaćem terenu su pobjeđene momčadi Gradića, Libertasa i TŠK, a trener Orsak je najavio da će momčad u posljednjem kolu u Zelini, ako bude sve u redu, pokušati ostvariti bolji rezultat. Ono što smo zacrtali da smo dobili, ja sam dečkima rekao da prvenstvo nije završeno, prvenstvo još igra u Zelini. Vjerujte mi, ako će biti sve u redu, da ćemo i tamo imati šansu za nekakav bodić čvrknuti. Dvostruki strelac bio je Luka Jančić, koji je odlično odigrao ovu utakmicu, ali i prethodne utakmice, te pokazao svojim suigračima kako se bori za boje svog kluba. Važna pobjeda, bitna pobjeda. Uzeli smo sad bitnih 9 bodova i jako dobra utakmica. Da, bilo je malo dok smo se malo prilagodili i dečki su i neki su radili noćnu smjenu ali sve u svemu je dobro završilo i jesam, da, mislim da je danas ekipa pobjedila i izašli smo baš ko prava momčad na kraju utakmice. Dobrim rezultatima u Ladučju svakako je pridonila publika koja je navijanjem nosila momčad do pobjeda. Mal moram reći, ovi ljude koji gledaju i ovi gore koji sad trenutno nema, moram ih pohvaliti, puno nam je lakše igra s njima kad ljudi graknu, navijaju, Sutla Ladučj, puno je lakše to igra, stvarno je puno lakše. I još jednom ih zahvaljujem svima koji su došli danas. Da, hvala i vama na što ste pozvali ljude, nadam se da ćemo u iduću polusezonu isto tako moći pozvati ljude da dođu gledat. Ja vam opet kažem, ti dečki budu se borili. To je mladi su dečki, ako ćete pogledati zapisnik, mi smo imali 9 igrača ispod 21 godine. Ne znam kad je to bilo zadnji put i još neki danas nisu bili, Belohana nije bilo radi poslovnog puta.
Naravno da nam je to bio jedan hendikep. NK Sutla Ladoć je ovom pobjedom na 13. mjestu sa 13 bodova, a u idućem posljednjem kolu igra protiv prve na tablici Zeline, dok posljednji TŠK i pretposljednji Libertas igraju međusobno, pa će Sutla Ladoć vjerovatno prezimiti na 13. ili 14. mjestu, ovisno kako će odigrati Rugvica Sava 1976 i Mlaclin. Narodni običaj krštenja mošta prošao je uz gastronomske delicije i dobro vino, a veselje je trajalo dugo u noć u Jakovlju. Na proslavi smo razgovarali sa tetom Danicom koja se sjeća proslava Martinje unazad 80-ak godina. Uz dobro vino, kako priliči jednome Martinju, jakovljanski umirovljenici održali su ceremonijal krštenja mošta. Pritom smo sreli i Danicu koju je 91 godina. I ovo je sad koja 91. Martinje u vašem životu? Nastavila 91. I hvala Bogu. I vas kojima poštivate. Teta Danica, kakva su Martinja bile, ajmo se probati vratiti, kad ste bila cura, mlada, kak je sad? Čute, kaj se kaj prije, promenilo? A sam prije slavila iste Martinje, ali doma kod kuće. Kad ima Martin odpalil, možda vine nam ostavi klijenti. Znam da ste vinčeka uvijek dobro doma imali. Jasno, uvijek. Kak je onda bilo? Je bil biješkup ili hodal onda, ne znam, onih godina? Pa ja, nalo sam tako služiti selo, pa tako sam mogli iti. Iste kao pisao. Danica kaže da je prije bilo ljepše. Danas slavi nešto mirnije, sjedeći u vatrogasnom domu u društvu dragih prijateljica i prijatelja. Ove su druge. Sva druga generacija. Više one nema koji smo znali slaviti. A tako, i ovo je lijepe gdje smo sad. Biskupi su, kaže, bili bolji prije nego sad, a isto vrijedi za vino. Bile bolje neka sad. Jel je? Bile. Prije se nije s ničem kemikaliju špricale. Čiste vine bile zdrave. A sad sa šprica i svačta. Teta Danica prštala je od sreće i pokazala 110% svoje energije. Ples nije nedostajao. Teta Danica je bila i kad smo imali dan stariji, 92 godine gospođa ima, prekrasna je, puna života, ne treba ništa govoriti. I dani nam tek dolazi. Mi se družimo i dalje, imat ćemo i doček nove godine, evo već me sad pitaju. Ma sve je super, evo, mislim, ja sam toliko uzbuđena, tako mi je lijepo kad vidim puno ljudi, evo, srce mi je ispunjeno. Ja vas sve lijepo skupa pozdravljam. I neizmjerno mi je čast da smo se ovako kupili u velikom broju. Dočel sveti Martin, onda bud krsim, ja da bud pin. Jakovlje ponovno radi punom parom. Suvište su riječi, evo, nek pokaže kamera, evo, koliko nas ima u ovoj dvorani, u koja ide 70-80 ljudi, 103. I odbili smo i puno, ali srce mi je neko kuća, više to nabrajam, ko more. Čovječe, ovako biti sretan, ovoliko ljude skupiti, toliko se ljudi vesele i čast mi je zadovoljstvo da smo se okupili. Evo, imat ćemo jedno i krštenje mošta, naravno, malo će nam jedna gospođa poeziju čitati. Ali verim, suvište su riječi. Evo, jučer smo još obišli starije i nemoćne troje. Danas smo pjevali u staračkom domu ženici koja je imala 67 godina. Znači, Martina htjela je proslaviti svoj rođendan sa tortom i sa našim zborom. Mi imamo zbor koji nam broji 20 članova i ponosna sam na to i evo, svaka im čast. Znamo da je iza umirovljenika sve i svašta. Cijelog života punili su mirovinski fond, došla je epidemija i spriječila ih u zasluženom uživanju, ali vidimo da su se vratili u punom sjaju. Svi koji su tijekom vikenda imali prilike pogledati susret Neba i Jene u dvorani osnovne škole Antuna Augustinčića, imali su prilike uživati u odličnoj utakmici punoj preokreta. Nažalost, u ovom odbojkaškom spektaklu domaći sastav uspio osvojiti samu bod. Nevjerojatno zanimljiva i neizvjesna utakmica odigrala se u susretu Neba i Jene iz Vukovara u Zaprešićkom hramu odbojke. Zaprešićanke su povele 2:0 u setovima, da bi na kraju Vukovarke napravile nevjerojatan preokret. Nema ništa lako u Superligi. Odličan protivnik, iskusan, puno više iskustva od nas ima. Mi smo bili dobri prva dva seta, držali smo stvari pod svojom kontrolom, bili smo precizni, bili smo kvalitetni.
Kasnije nam je malo kvaliteta pala, dakle, pogotovo u trećem setu, ali ok, nema veze, taj u četvrtom setu smo imali svoje šanse, imali smo znači lopte koje smo morali riješiti kvalitetom, međutim koja greška se uslijedila i kasnije je bilo teško u petom setu psihički se vratiti u utakmicu. Previše smo grešaka napravili u tom petom setu i rezultat je takav. Pa da, evo, zaista jako lijepa utakmica za gledat, jako teška, ali jako lijepa utakmica za publiku. Nebo je zaista jedna mlada i perspektivna ekipa i mislim da će iz svake utakmice rasti. Evo, čestitam im na bodu od kuće. Kako izgleda, domaće su odbojkašice na kraju izgorile od želje za pobjedom, dok su Vukovarke sklone ovakvim oscilacijama u igri, no na svojoj strani imaju ipak mnogo više iskustva. Pa iskreno, ovo nije prva takva utakmica, imamo niz takvih utakmica, imali smo i u srijedu utakmicu kupa istu ovakvu, ne odustajemo nikad, imamo puno oscilacija na kojima moramo raditi, evo ja se nadam da ćemo smanjiti te oscilacije koje su stvarno velike. I iz utakmice u utakmicu pokušavamo to dobivati, ali neće to vječno ići tako, moramo raditi na problemima. U principu, danas je želja i volja bila možda prejaka čak na taj način, znači, međutim kažem, mi smo kvalitetom pali u nastavku utakmice, nismo odrađivali ono što smo se dogovorili, protivnik nas nije iznenadio, međutim mi svojom kvalitetom nismo odradili sve što smo trebali i zato je takav rezultat. Oboje se trenera složilo kako je ove godine liga izrazito izjednačena, osim mladosti koja ipak odskače kvalitetom, te da svaka utakmica doista može otići na bilo koju stranu. To su sve ekipe kojima mi možemo igrati, dakle sve ove utakmice koje jesmo i prošlo vikenda u Osijeku smo izgubili 3-2 i ovdje smo 3-2, dakle sve su to podjednake ekipe i sve te ekipe imaju više iskustva od nas, međutim, kažem, mi svoju kvalitetu moramo održati i ne bojimo se onda nikoga. I ove godine je liga takva da zaista svak svakoga može dobiti, mislim da je jedina mladost ekipa koja je dvije klase gore, ovo je sve jako mala razlika, tako da tu apsolutno nema favorita i mislim da svak može uzeti bodove i u gostima i kod kuće. Važno je podsjetiti na prošlogodišnju promjenu pravila, odnosno bodovanja. Prvo se gleda broj pobjeda, pa tek onda u slučaju egala broj bodova. I prošle godine je bio prvi količnik, se gleda broj pobjeda, a nakon toga osvojeni bodova. Jeli? Dakle, pobjeda 3-2 više znači nego poraz. Nekad je poraz 3-2 više znači, sad pobjeda 3-2 više znači. Tako da moramo početi skupa pobjede, bodovi su dobri, ovaj bod nije za bacit, bodovi su dobri u slučaju izjednačenih pobjeda, gledaju se bodovi. Na kraju, gostujuća trenerica istaknula je zadovoljstvo velikim brojem gledatelja na utakmici, jer ovakvi susreti to i zaslužuju. Pa je, iskreno iznenadilo mi je i jako mi je drago, jer evo, mislim da pored nas, jer mi zaista imamo puno ljudi na utakmicama, ovo je lijepo za vidjet, mislim da je odbojka lijep sport i da bi trebala biti bolje popraćena i evo, pozdravljam ovim putem ovom. Sljedeću utakmicu Nebo igra 19. studenog u Rijeci, što znači susret s direktnim konkurentom za poziciju više. Iako ih još uvijek muči poneka ozljeda, Zaprešić nije imao problema na zatvaranju jesenskog dijela sezone u prvoj hrvatskoj kuglačkoj ligi. Na svom terenu slavili su Grmoščicu sa 7:1. U pobjedi protiv Grmoščice uvjerljivi su protiv svojih protivnika bili Manev, Bolanča, Ramić, Jagličić i Mance, dok je jedini poen izgubio povratnik nakon ozljede Fridl, što nije ni čudno jer je stari Lisac i nekadašnji igrač Zaprešića Damir Fučkar protiv njega srušio 670 čunjeva. Zaprešićani su srušili ukupno 3864 čunja, gotovo 250 više od Grmoščice, za dodatna dva boda. Imam dvije stvari koje su mi u principu danas jako drage i važne. Da prvih 30 hitaca, prva tri igrača su srušilo 532. Kad bi se to pomnožilo, to je ovaj famozni rezultat od 4120 kojeg smo gledali i sanjali. Znači da je to ipak moguće, to ipak nije neka bajka i to je nešto na čemu mi dalje moramo raditi, jer ako hoćemo biti najbolji na svijetu, to su rezultati koji nas očekuju. Druga stvar, završeno je prvi dio prvenstva danas, ovo je kraj
prvog dijela. Mi smo ostali bez poraza, odnosno imamo taj jedan nerešen rezultat u Zadru. Vodeći smo na tablici i igramo jako dobro. Mi smo ponovo bez našeg najjačeg ili jednog od najjačih igrača. Danas Grmošicu lagano pobjedili, odnosno rezultat je preko 250 čunjeva u našu korist. Damir je išao svjesno na našeg najslabijeg igrača da je stao pokraj nekog drugog, moguće bi bilo 8-0 za nas. No, meni je drago da je Mario opet preko 600. A šta reći? Gle, mislim, očekivano je. Mi smo relativno mlada ekipa, to su sve manje više internacionalci ili domaći reprezentativci, tako da nemamo mi u principu kaj tražiti tu. Mi se moramo protiv ovih slabih ekipa ili koje su tu negdje s nama boriti za dalje. Ovo je bilo danas, recimo, probali smo odigrati koliko najviše možemo. Prvi dio prvenstva je iza nas. Kako vidite ovo prvenstvo? Pa, mislim da se igra malo bolje, jer Savez je donio ovo pravilo da se moraju kuglane pripremati. Znaš. I to se vidi odmah na rezultatima kod ekipa. Odmah se bolje igra, viši su rezultati. A ja mislim da je prvi igrač lige negdje ima 650 prosjek, znači super. Ovo danas je isto, bilo je kuglana i stvarno ono vrhunska. Tako da, stvarno sad se kuglane puno bolje i može se stvarno puno bolje igrati. Mislim da kako su ekipirale, tako i poredak je zasluženo. Zaprešić, Mertojak, to mislim da te dve ekipe odskaču, a ovo drugo, Zadar je tu negdje, ali još mislim da nisu dovoljno jaki da bi se mogli ove dve ekipe ugroziti. Trener Zaprešića rekao je da u dosadašnjem dijelu sezone nema zamjerki igračima, ali ima probleme u vidu brojnih ozljeda. To je nešto što nisam nikako računao. Evo, danas ujutro smo imali situaciju da smo morali Ramića ići tejpat jer mu je nešto sa aduktorom se jučer malo na treningu dogodilo. Niti jedan igrač mi nije prošao kroz cijelu sezonu bez da je imao barem nekakvo uklještenje, povredu ili tako nešto. Nekad se malo pitam da li smo možda se preforsirali u tim nekakvim pripremama, jer ipak ovaj dio svakodnevnog treniranja nije nešto što je karakteristično za kuglanje. No rezultat koji smo ostvarili pokazuje da je to potreba. E sad, moramo i fizički tijela pripremiti da bi se to dogodilo i to je ono što sad moramo naći nekakvu dozu onoga koliko treba prilagoditi ta tijela, odnosno napregnuti ta tijela da opet, evo, imali smo i povredu dvojice igrača koji doslovce nisu mogli kuglati. Tako da, nije to dobro, ali sanirali smo sve, čini mi se da smo sanirali sve, čini mi se da i Alenu terapije završavaju ovaj tjedan, tako da ja se nadam da će on biti spreman za Mertojak, a onda smo ozbiljno jaki. Koliko je ekipa jaka pokazuju i pojedinačni prosjeci u Hrvatskoj prvoj kuglačkoj ligi. U prvih sedam čak je pet Zaprešićana, među koje su se ugurali Hrvoje Marinović, te ovim nastupom i Damir Fučkar. To je moj veliki ponos u biti, jer a i na neki način se ja jako dobro osjećam oko toga jer trenirati takvu ekipu. Moje zadatak je praktički da čuvam atmosferu i da se trudim da su oni međusobno homogeni i da dišu jedan za drugoga, što je kod nas svakako slučaj, jer ne moram ja ove dečke učiti kuglat, oni kuglat znaju. Bitno je pogoditi kvalitetan voljni moment, zaželjeti, vidjeti kod njih želju da oni žele dolaziti na kuglanu, da žele trenirati, da im nije to odrađivanje posla, a to smo u ovom prvom dijelu sezone uspjeli. Iako je kraj jesenskog dijela sezone u Hrvatskoj ligi, pred Zaprešićanima su još dvije utakmice Lige prvaka protiv Mertojaka, stoga i dalje moraju ostati u jakom trenažnom procesu. Dečki kažu da sam zločest, ali nisu dobili nikakvu poštedu. Znači, treniramo istim ritmom kao da je idući vikend utakmica i nažalost moju ili njihovu, oni će to morati izdržati do 10.12. Dakle, još 4 tjedna smo pod punim treningom iz razloga što su ta dva kola Lige prvaka nešto što nas može odvesti među najboljih 8 u Europi za Ligu prvaka i uopće ne želim ni u jednom trenutku riskirati. U ponedjeljak ćemo odraditi možda malo više fizički nego što se tiče kuglana, ali idući 4 tjedan nema stajanja. Prvu utakmicu osmine finala Lige prvaka Zaprešić će protiv Mertojaka odigrati kod kuće 26. studenog, dok će se uzvrat u Splitu igrati 10. prosinca. Nakon korona pauze vratio se predsjednički Martinje Kup u organizaciji golf kluba Ban Jelačić.
Golferi su 16. izdanjem ovog turnira u opuštenoj atmosferi priveli kraju ovogodišnju natjecateljsku sezonu. Tradicionalni predsjednički Martinje kup u organizaciji golf kluba Ban Jelačić specifičan je zbog toga što se natjecateljima tijekom igre dopušta okrijepiti se pokojom kapljicom vina, što donosi i bolji rezultat. To je već tradicionalni, znači 16. predsjednički Martinje golf klub, znači najveseliji turnir u godini, zbog toga naravno što je Martinje i u golf pravilo smo uveli, znači da sa 1 dl vina se olakša jedan udarac u golf igri. Tako da naši golferi, evo, osim šta igraju golf, malo se i zadovolje sa mladim vinom. Ja sam tek popio 2 dl, a sad ću 3. Dobro, kako je to igrati i piti? Zato smo smanjili, to je lijepo. Mi smo ljudi u prirodi, hodamo, praznimo tu energiju, znamo piti, znamo uživati, ali znamo igrati. Takvi jesu vremena, naš najštovaniji zagorski svetac, Sveti Martin, na jučerašnji dan, pa u sklopu toga i ovaj martinski golf turnir koji je specifičan, koji je ovdje u Zaprešiću izmišljen na ovaj način, gdje igrači prolaskom kroz rupe imaju i nekakve stanice koje moraju obići, a vezane su uz Martinje, uz domaću kapljicu, uz nešto i prezalogajiti, pregriznuti, jer ipak treba sat i pol okolo hodati, znači ljudi se umore. I mogu reći da kada sam i došao sa našom ekipom u Hercegovinu na turnir, isti takav, znači napravili su kopiju Zaprešićkog turnira i evo, po tome smo specifični. Danas u Hrvatskoj ljudi kopiraju sa tim martinskim golf turnirom koji je izmišljen ovdje u Zaprešiću. Zadnji predsjednički Martinje kup se zbog pandemije koronavirusa održao 2019. a neki nisu propustili ni jedno izdanje do sad. Ja mislim da sam od prve, bit ću iskren da evo, ovom svemu sudjelujemo, igramo, družimo se. Što je i smisao ovog martinskog turnira? Golferki i golfera imamo preko 30-ak, što je lijepa brojka s obzirom da ipak nakon 2-3 godine korona krize, jel, kada smo malo i pali po pitanju i članova, kažem, ovoga, jedna lijepa brojka. Ovo je jedan događaj za Zaprešić koji evo sad već 16. puta se održava. Nažalost, zbog pandemije nismo mogli to odraditi zadnje 2 godine, ali jedna fantastična promocija grada kroz golf, kroz priču novih dvora. Golf je u svijetu sve popularniji, dok u Hrvatskoj ne postoji veliki interes i broj terena. Svi se nadaju da će Zaprešićko golf vježbalište prerasti u pravi golf teren. Ali kada pogledate Eurosport, kada pogledate sve te satelitske programe, koliko se taj golf prati, koliko se to ulaže, i to je jedan turistički događaj koji svakako treba našem gradu i u buduće, i nadam se da idućih 40-50 godina će se tradicija ovog golf turnira nastaviti i mogu samo dati sve pohvale organizaciji. Želio bih da vi kao mediji i svi mi koji smo u golfu što više promoviramo golf kao sport, jer je zapostavljen, znači nepravedno je zapostavljen, i mislim da što više ljudi treba ovoga pozvati da se priključe ovoga golfu, s obzirom, kažem, što sam rekao, ima puno benefita, provode vrijeme u prirodi, za djecu je to predivan sport, a kažem, on financijski nije toliko veliki trošak da se to ne bi ovoga moglo iznijeti, jel? Znači, evo. Jeste zadovoljni ovim terenom koji imate ovdje u Zaprešiću? Pa ovako, ovo je u biti golf vježbalište sa 3 rupe, sa driving range-om, sa chipping i putting green-om. Znači, mi već godinama očekujemo ovoga pravo golf igralište, znači koje je u najavi, ali kažem, treba ovoga vjerojatno malo političke volje da se to izgura. I to bi svakako bilo ovoga za dobrobiti Zaprešića i općenito županije. Ja ću vam reći da grad sa nekim uspije investitorom napraviti golf teren sa 18 rupa i jedan ekskluzivni hotel, tada vrijednost svih nekretnina u našem lijepom Zaprešiću bi bila možda veća za 1 milijardu kuna. Pa evo, vi preračunajte što bi to značilo za vaš stan, za vašu kuću, komad građevinskog zemljišta bi svima skočila vrijednost od 10 do 20%.
Ovo je vježbalište i u taj projekt je grad krenuo prije 18-19 godina kao takav. Nažalost, trenutno je takva situacija u državi da se ne prepoznaje to na način kao nekakav vid investicije, turizma, i mi kao grad trenutno nemamo novaca da uložimo, da napravimo golf igralište pravo, ali revitalizacijom novih dvora i pokretanjem priče obnove dvorca, ja se nadam da će ovdje doći stvarno pravi investitor, izgraditi pravo golf igralište i da će biti na ponos grada Zaprešića i svim građanima grada Zaprešića. Predsjedničkim Martinje kupom završena je sezona u kojoj su se zaprešički golferi nakon 2 godine korona pauze vratili sportu u kojem najviše uživaju. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje promjenjivo vrijeme sa izmjenom sunčanih razdoblja i na oblake. U jutarnjim satima na određenim područjima pojavit će se magla, dok će se jutarnje temperature kretati oko 5 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba dosezat će 14 stupnjeva, Zaprešića i Velike Gorice 12, te Krapine 11 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo tako i do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Ugodna večer i doviđenja.